Puno ljudi bi dalo sve da mogu postati bogati i slavni. Desetljećima su se glumci, glazbenici i ostali borili da uspiju. A mnogi su prošli kroz bijedu i siromaštvo samo da bi ostvarili svoje snove. Neki su došli do miliona i uspjeha, iako u jednom trenutku nisu imali ni krova nad glavom. Ovo je 10 poznatih i slavnih ličnosti koji su prije svog uspjeha bili beskućnici. Daniel Craig. Teško je povjerati da je ovaj britanski glumac, koji je bio glavni glumac u jednom od najvećih filmova svih vremena, James Bond, nekoć bio toliko siromašan da je spavao na klupama u parku. Kao glumac u Londonu, Daniel Craig je provodio isto vremena spavajući u Hyde Parku koliko je provodio na audicijama. Danas, nakon 4 filma o Bondu, Craigovi siromašni dani su daleko iza njega. Halle Berry. Mnogo prije nego što je postala prva Afroamerikanka koja je osvojila Oscara za najbolju glumicu, Halle Berry je s 21 godinom živjela u prihvatilištu za beskućnike, u New Yorku. Unatoč protivljenju njezine majke u izboru njene karijere, buduća X-Men i Bond djevojka ustrajala je i na kraju počela dobivati uloge u velikim filmovima. Kelly Clarkson. Kad se zapalio stan Kelly Clarkson, buduće međunarodno poznate pop zvijezde, ona nije imala izbora nego živjeti u svom automobilu. Ono što je nije ubilo, ojačalo je. Pa se Clarkson odlučila vratiti kući u rodni Texas, gdje je bila na audiciji za show Američki idol i postala prva osvajačica tog legendarnog showa. Jim Carrey. Kad je Jim Carrey bio dječak, njegov život nije bio nimalo lagan. U dobi od 12 godina Jimov otac izgubio je posao, zbog čega je njegova obitelj ostala bez kuće, pa su morali živjeti u busu. Bile su potrebne godine ustrajnosti, ali do sredine 90-ih Carrey je bio najveći komičar na svijetu. Jennifer Lopez. Možda je još uvijek poznata kao Jenny iz Kvarta, ali Jennifer Lopez vjerovatno se ne želi vratiti u svoje stare dane ekstremnog siromaštva u Bronxu. Ova pop zvijezda i glumica je s 18 godina odlučila napustiti svoj razoreni obiteljski dom kako bi nastavila svoju plesnu karijeru, ali je završila kao beskućnik. Provela je gotovo godinu dana spavajući na krevetu u plesnom studiju prije nego što je dobila ulogu u svom prvom filmu. Tyler Perry. Dok je ovaj komičar živio u hotelu u Atlanti koji se plaća po tjednu, vjerovatno nije mogao ni zamisliti da će postati filmski mogul i multimilionaš. Nakon što je potrošio sav svoj novac na svoju predstavu, Perry je bio beskućnik skoro 6 godina. Borba mu se ipak isplatila, kada ga je ta ista predstava konačno učinila zvijezdom i donijela mu novac i uspjeh. Dr. Phil. Danas Dr. Phil provodi puno vremena pokušavajući drugima dati nadu i pomoći svojim savjetima. No kada je imao 15 godina, danas popularni TV psiholog nije imao gotovo ništa. Kad su on i njegov tata bili odvojeni od ostatka obitelji zbog financijskih razloga, živjeli su u svom automobilu. Na kraju su pronašli sobu koja je koštala samo $5 tjedno, ali nije imala struje. Njegova neto vrijednost sada iznosi preko $300 milijuna. Jewel. Nema mnogo umjetnika koji su krenuli čak s Aljaske da bi stigli u Hollywood, ali pjevačica Jewel je jedna od njih. Međutim, njezino putovanje do uspjeha u Hollywoodu nije prošlo bez poteškoća. Kada je otpuštena s posla jer je odbila spavati sa svojim šefom, Jewel je živjela u njezinom automobilu dok je nastupala u kafićima prije nego je doživjela veliki uspjeh 1994. godine. William Shatner. Većina ljudi zaboravlja da Zidane staze nisu doživjele uspjeh kada su se izvorno imitirale u kasnim 60-ima. Trajale su samo 3 sezone. Čovjek koji nikada ne može zaboraviti tu činjenicu je sam kapetan Kirk. William Shatner, koji je nakon otkazivanja serije spao u stražnjem dijelu svog auta, dok je nastupao u Summer Stock kazalištu. Oprah Winfrey. Možda najpoznatija priča o putu prema bogatstvu ikada. Oprah je odrasla u siromaštvu sa svojom bakom u Mississippiju. Toliko su siromašni bili da su koristili vreće za krumpir kao odjeću. Nakon što je baka umrla, 6-godišnja Winfrey završila je utočištu u Milwaukee, gdje je bila silovana i zlostavljana prije nego što je pobjegla i napustila Nashville, kako bi započela svoju karijeru, a sada se njezina imovina procjenjuje na više od $3 milijarde.
Zato vjerujte u sebe, jer uvijek ima nade. I dok ste ovdje, ne zaboravite kliknuti like i pretplatiti se na kanal.